Veliki pozdrav svima, idemo sa najnovijim kripto vijestima, danas ima dosta toga, krenut ćemo tamo prema Južnoj Americi, brutalne vijesti, opet za poligon i jedno veliko partnerstvo, onda ćemo nastaviti u razno razne teme, samo jedna napomen za članove kanala, ako još niste, pogledajte video od Sinoć, od projekt koji sam nanjušio, projekt koji sam najavio, nema ga na niti jednoj mjenjašnici još. Na niti jednoj, na centraliziranoj, na decentraliziranoj. Nigdje ga nema, mogla bi biti brutalna priča, svakako provjerite video da ne bi bilo zakasneli smo, nismo vidjeli na vrijeme i tako dalje. I by the way, kad ste na, kad ste na početnoj stranici na YouTube-u, ova videa ako vidite tu za članove nije to sve. Kad scrollate ovdje, kad scrollate ovdje desno i dođete na članstvo, tu vam je cijela jedna biblioteka videa. Svi živi vide, ovdje ćete naći čudo toga, tako da nije samo ono što vidite na, na početnoj stranici videa za članove. Međutim, idemo mi sada, idemo mi sada na temu Nubank. Vjerojatno ste čuli za Nubank, mi ovdje u Europi najviše znamo za Revolut. Međutim, Nubank je toliko velik da vam moram reći da ima 70 milijuna korisnika. I Nubank i Polygon su išli u to partnerstvo i sada Nubank lansira Nucoin, to će biti sigurno velika vijest. Nucoin će biti samo za njihove korisnike, znači kako sam ja shvatio cijelu priču, tako da ovdje ne gledam sad priliku za nas da mi sad kupimo Nucoin, pa ćemo mi profitirati ili nećemo i tako dalje. Ali ovo je velika stvar za Polygon. Polygon je opet dokazao koliko velika i jaka partnerstva sklapa, tako da sam htio namjerno krenuti sa poligonom čisto da vidite da se velike stvari događaju s njima. Velike stvari se događaju u Čilizu. Čilizu su mnogi zapostavili, ja prvi, vjerojatno i vi i tako dalje. Međutim, iz Čiliza dolaze vijesti da su spremili 50 milijuna dolara za inkubator i to će biti namjenjeno svim projektima na Čilizu u ranim fazama. Odmah na pragu ove vijesti Čilize skočio, reagirao je za čak 11% je skočio gore, a onda opet dolaze dobre vijesti i iz Algoranda, ali Algorand je prvi put od kad postoji, zaposlio nekoga na poziciji CFO, šefa za financije su zaposlili ključnu osobu, velike stvari planiraju, dobili su Matthew Commonsa tako da super vijest za njih, jeli? A ovaj, super vijesti dolaze i iz pravca Jack Dorsey-a. Ja sam njega spominjao već kad sam rekao da je Jack uh, objavio da su oni na Twitteru imali već sve spremno da se na Twitteru krene sa uh, tipom, sa, sa Bitcoinom na lighting mreži i tako dalje. To je već vijest koja je, koja je prošla. Međutim, opet zanimljiva vijest što se njega tiče, kaže Jack Dorsey da svaki tjedan ima dolar cost average tehniku da kupuje Bitcoin. Svaki tjedan Jack kupuje, tako da je to dobra stvar. A dobra stvar je i ta što su reagirali iz vize na sve ove bolesne članke i sve ovo širenje straha, panike i nervoze iz pravca Reutersa i svih živih. Oni kažu da je laž da je notorna laž to što širi Reuters i mnogi drugi mediji i da te sve laži nemaju smisla da viza i dalje radi na kriptovalutama, na budućnosti koje dolazi i da jednostavno da nije u nikakvom planu napraviti Korak natrag kad su u pitanju kriptovalute, taj crypto adoption baš suprotno umjesto korak na, natrag da idu samo naprijed. Tako da, super. A iz Sandboxa jedno lagano upozorenje stiže. Kažu ako dobijete bilo kakav mail i ako na trenutak pomislite da iz Sandboxa da se radi o vrhunskim profesionalnim varalicama, prevarantima, skemerima, da se pazite, da ne otvarate nikakve mailove i da na, na, ne nasjedate na takve priče. Idemo i dalje, Blockchain Chick, tako se zove, Heidi ima preko 110 tisuća pratitelja na Twitteru. Ona kaže, ako živite u Americi, ako imate malu djecu, da je jedina stvar koju ih trebate naučiti dok su mali, ako želite da u budućnosti koja dolazi opstanu i prežive i da shvate gdje to lagano ide i da ih već počnete pripremati na tu budućnost, jedina stvar koju im trebate na, pokazati, a, kaže Heidije, da ih naučite kako se koristi decentralizirana mjenjačnica. Ne centralizirana, nego decentralizirana. Naravno, ja bi tu dodao još da im pokažete kako skloniti svoje kriptovalute sa mjenjašnica na volete i zato sam za vas iskopao volet ispod 40 eura, imate 10% popust ako koristite kriptoteme, kod, besplatna poštarina, 2500 kriptovaluta podržanih NFT-jevi se tamo mogu držati, brutalna brutalna priča, nema tajnih riječi, nema ništa, objavio sam jučer video o ovome, svakako pogledajte, mislim da ovo je ovo jako dobra prilika za vas, a mi se vidimo uskoro u idućem videu.